Dnevna nebeska mana 31. prosinca. Tekst. Čime ću uzvratiti Gospodinu za sva njegova dobročinstva prema meni? Uzet ću čašu spasenja, izazvati ime Gospodinovo. Izvršit ću sada zavjete svoje Gospodinu pred svim njegovim narodom. Psalam 116, 12 do 14 stih. Komentar. Kraj godine je izvrsno vrijeme za napraviti nove odluke za godinu koja dolazi. Neka bismo, ljubljena braćo, donijeli što je moguće više dobrih odluka glede onoga što bismo željeli učiniti, biti, trpjeti u zajedništvu s našim Gospodinom, kako bismo njegovom milošću napravili od nje najbolju godinu do sada u našem životu. Godinu najvećih nada, najvećih nastojanja i Gospodinovom milošću najvećih uspjeha u našem samopožrtvovanju, u pobjeđivanju svijeta i njegovog duha, u poništavanju sebe i želja tijela, u odupiranju protivniku i u proslavljanju Gospodina i u blagoslivljanju njegovog naroda. Ponovno čitamo tekst. Čime ću uzvratiti Gospodinu za sva njegova dobročinstva prema meni? Uzet ću čašu spasenja i izazvati ime Gospodinovo. Izvršit ću sada zavjete svoje Gospodinu pred svim njegovim narodom. Psalam 116, 12 do 14 stih.